Dobrodošli u Baltazar grad, izložbu koja je transformirala Muzej moderne i suvremene umjetnosti u prostor, u biti u totalni dizajn kreativnosti, igre i imaginacije. Program koji naravno na jedan nikada viđen cjelovit način donosi nam priču o Baltazar gradu. Ovaj program je više od izložbe, ovo je pravi Baltazar grad koji je niknuo u prostorima Muzeja moderne i suvremene umjetnosti, gdje kroz gotovo cijeli prostor, cijeli kat djeca mogu vidjeti i kako je nastao crtani film profesora Baltazara, kako je on bio inspiriran rijekom, što je značio, ali isto tako i doslovno uroniti u ovaj prostor na jedan vrlo interaktivan način, otkriti što je profesor Baltazar poručivao, njegove vrijednosti, njegove poruke, a to su poruke tolerancije, veselja, zabave, znanosti kao one koja nam zaista pomaže da riješimo sve probleme. Dakle, imamo 4 glavne cjeline koje su vezane uz grad Rijeku i geografski i idejno. Dakle, jedna je cjelina more i planina. Dakle, Rijeka je jedno od specifičnih mjesta na svijetu gdje istovremeno možete otići na skijanje i u istom danu i završiti na plaži i sunčat se. Jedan element je Riječina kao mjesto koje spaja i odvaja grad. Jedan dio kojeg smo se zabavili, naravno, cijeli centar grada koji je u ovom slučaju postao Baltazar grad, i jedan dodatni dio koji naravno ne možemo Rijeku odvojiti od ostatka svijeta, tako da jedan dio prostora se zove svemir. To je više svemir po idejama i svemir po prostoru, tako da je taj prostor predviđen za interakciju djece, gledanje epizoda, malo smirenija atmosfera od ostatka izložbe, gdje se sve njih poziva zapravo da aktivno sudjeluju u svemu, proizvode svoje zvukove, kreiraju situacije, dakle u jednoj od prostorija pokreću epizode sami pokretanjem dakle artefakata kad prelaze Riječinu, Srešće Neman uz koju moraju pogledati jednu epizodu. Dakle, cijeli prostor je predviđen na neki način da se odmakne od standardnog muzejskog postava. On je rađen za najmlađe od 5 godina naviše, ali naravno predviđeno je i da njihovi roditelji se ne dosađuju dok vode djecu kroz ovaj prostor, nego da usput i vide kako nastaje sam animirani film, koje su to faze animacije, tko su ljudi koji to rade, zašto to rade, koliko sličica čini jedan crtež, koliko je to zapravo teško sve ručno nacrtati, koliko je potrebno rada i truda. Zato smo izvjesni prostore posvetili i radnicama i radnicima koji su sve to radili, autorima. Postav je bio u biti jako dobar za raditi, jako je zahtjevan, zato je velika izložba, ima puno segmenata i dijelova, ali s vrhunskim majstorima mi smo stvarno uspjeli sve napraviti u roku, profesionalno, a najveći izazov nam je bilo su ovi šeširi ovdje, jer što smo svi na istoj visini, trebalo je lijepi raster napraviti, a imali smo i zahtjevan strop i još su majstori tu preko mosta hodali, jer to je dosta do ponor dubok i onda smo jako imali tu problema sa sigurnošću, ali evo, uspjeli smo sve riješiti i šeširi stoje nad nama i sve u redu. Baltazar grad je grad u kojem nema nasilja, u kojem se ljudi razumiju, u kojem se ljudi međusobno uvažavaju, grad u kojem se problemi rješavaju zajedništvom, kroz timski rad, grad u kojem se cijeni znanost i obrazovanje. Pa ima li ljepših želja za neki grad? Ja sam malo prestar da bih u mladosti gledao profesora Baltazara, ali sam ga se zato nagledao u fazi odrastanja mog sina, tako da mislim da znam napamet sve filmove profesora Baltazara, jer smo valjda svaki odgledali 100 puta. Pa evo, moram reći da se divno osjećam ovdje u Rijeci, da pače Rijeka i njena arhitektura me jako podsjeća na moj Baltazar grad. Jučer sam ovdje dočekan od strane velikih, čak je došao i gradonačelnik i pozdravio me, ali moram priznati da mene puno više uzbuđuje današnji dan kada dolaze mali, moja najvjernija publika i one koje ja najviše volim. Tako da poruka svima njima, evo dođite i učite djeca. Kad budete veliki, to će vam jako trebati. To sam gledala
gledala sa mojim sinovima i sada evo došla sam s unukom da je on pogleda i malo smo ga i pripremali, pokazivali mu crtiće, čak je naučio i pjevati, hodat ko Baltazar. Pa sviđa mi se onaj dio gdje u biti izumi izlaze, gdje se vrti pa se sve uglavnom pokreće. Malo je oduševljen, evo sa svime, baš mu je interesantno, a i meni, evo, jer sam ja to gledala. Jesi već gledao Baltazara? Kakav ti je Baltazar crtani? Da, dobar. Da? Šta ti se sviđa kod Baltazara? Kako je on u laboratoriji. Aha, ti bi isto htio biti u Labosu, je tako, izumiti nešto. Meni je ovo oduševljeno, interijer kako su uredili je ono, baš sam očarana i kako volim boje, ovo mi je prekrasno, baš uživam. Možemo reći da mi je povratak u djetinjstvo, cjelokupni najdraži dio, ali su mi najveći kulise, taj dio mi je baš i sve ovi mostići, to mi je super. Da, ja sam ga gledala kad sam bila mala, gledala i ona nešto, ali ne baš toliko i meni je ovo tu super, onako za malo se vratiti u djetinjstvo. Stvarno je odlično. Ja ga baš ne volim gledati, ali sam ga počela gledati, fora mi je. Moja djeca gledaju Baltazara kao i ova neka moja generacija i onda je to zgodno da je uopće da je povezanost Baltazara i rijeke, to mi je nisam znao tu triviju. Mislim, jako je fora meni, pogotovo zato što ima neke znamenitosti grada Rijeke i općenito profesor Baltazar stvara nekakve fora svoje izume i to mi je jako fora.